međutim, ako zaista to što radim nije dobro, kao što bi rekao Michael Jordan, možda nisam s tebe. Moj primjer nije dobar za tebe. Dakle, tu ćete morati sami zaključiti tko se ponio kukavičke, tko se ponio tako da je zaštitio dužnost, ne sebe. Ja sam nebitan. Evo, mogu nekakvi pokači za IDS-u doći sa strane i galamiti, ali u protokolu mi neće ući. Sljedeći put se neće dogoditi ništa slično. Jer za ovo nisam bio nadležan ja i nije bio nadležan moj protokol. I mi smo se u dobroj vjeri prepustili organizaciji i medija dolazi. I završimo kao u džungli. Razumijete, dakle, to je vrlo ružno, ali ja preporučam, ako mogu toliko prinijeti njegove pozornosti, da prestane zapomagati o stvarima koje su bile prije 3-4 godine, spominjati majke, očeve, jer to je jelovo. To nije produktivno i nije istina. Dakle, kad bih ja počeo govoriti što su ljudi s kojima se on slikao, grlio i ljubio u šatoru, govorili o mom ocu, možemo tako nastaviti, dakle, sljedećih pola godina. Ja samo gledam i čudim se, dakle, dosta više toga, to je bez veze, to ne drži vodu, ne govoriš istinu, raspišite, da se odlučite u datumu raspuštanja sabora, idemo dalje. A sljedeći put se ovakva stvar, kao što je u Okučanima, neće možda govoriti. Samo gledajte. Mislite da se uključujete u kampanju? Mislite da se uključujete u kampanju ovakvom rečenicom? I da nekom idete na ruku, lijevice ili desnice? Ne, mislim da ne. Odnosno, ja sam isto politička osoba. Ovo može štetiti takozvane ljevice. Možda ljevici najviše koristi da ja šutim. Ko to zna? Dakle, ja sam se morao vraćati u politički život, uz podršku 13 stranaka, pobijediti jednu cijelu mega organizaciju koju sam znao zvati svakakvim imenima, koje je na čelu aktualni premijer, i to nije, kako da kažem, nije to jednostavno primjeti kao poraz, ali ja neću reći da je uzir zbog toga. Jer nije uzir, jer je predsjednik HDZ-a. Šta znači uzir? Ali to su te, to je ta terminologija i rječnik ljudi koji se u stvari nisu nikad ozbiljni uhvatili, znači možda. Ali predsjednik... Figurativno i fizično. Sredotočiti na svog protivnika, a to je taj lijevi politički blok. Da mu ne prođe kao Napoleon kroz nogu, za obzira što ima dva metra. Ja ne mogu pomoći, mogu samo odmoći na ovaj način ljevicu. Dakle, ali neću šutjeti u nekim stvarima i šta znači da bih u vrijeme kampanje, a to je stalno neka kampanja, trebalo se sakriti u neku šupu? Ne. Dakle, pitanje je kome ja iznošenjem ovakvih golih činjenica pomažem, kome škodim. Možda će oni uspjeti opet nagovoriti nekoga da izazove incident, da se organizira, kao što je to bilo u Okučanima, ali to je vrlo jeftino, providno. Dakle, kao partija šaha u Pionirskom domu, ono prvo otvaranje koje ima tu. Točno znaš šta će se dogoditi. Upozoriš ljude pred kamerama, kažeš im da je to tako, kako vidim šta se događa, riješite to. Moglo se recimo reći u tom trenutku, ali ne, to mogao mi je reći u krivu si. Ovdje se radi upravo o onom primjeru kada je tako nešto dopušteno. To je ono sveto povjerenstvo odlučeno. Međutim, nije se sjetio to reći, gotovo je žao.